nego za promatranje više nekih zemaljskih objekata. Slušali su dosta dugo svoje studente o tome da ih potakli su ih da više razviju, znači taj sustav leća, da naprave svoj teleskop, da vide da mogu to unaprijediti. I Galileo Galilei je kupio najbolje leće što je mogao naći u Italiji, izradio je teleskop, ali i dalje ga nije promatrao, i dalje on još nije gledao nebo sa njim. Malo koga je baš upotrebljavao za gledanje neba, najviše za te vojne svrhe, ali ima zapis da je zapravo Thomas Harriot, jedan engleski optičar, prvi put okrenuo teleskop prema nebu i promatrao mjesec. Njegovo povećanje od 6 puta, koliko je tada bilo, nije moglo vidjeti baš nešto posebno na mjesecu od običnog oka. Znači, a i Thomas Harriot nije imao istraživačkog znanstvenog nagona da bi nešto radio sa bilježio, ne znam, mjesečnog kratera i slično. I tu staje ta priča. Vidio je malo povećane mrlje, bez nekih detalja. Thomas Harriot bilježi da su točke bile vidljive mutne i neznatno povećane, ali nije znao šta su te točke. Dok su Galileo i Sacchi već znali da moraju poraditi na boljim lećama, da bi pružili nešto svojim kolegama i javnosti, da bi se moglo unaprijediti taj uređaj. I zajedno sa asistentama samo 2 mjeseca nakon izrade tog prvog instrumenta, prvog teleskopa, možemo ga nazvati, Galileo zajedno sa Sarpijem i ostalima izrađuje teleskop povećanja 8 puta i predstavlja ga Venecijanskom senatu. I to je bilo u kolovozu 1609. godine. Za to je dobio novčanu nagradu i samim tim je dobio titulu profesora na sveučilištu u Padovi, što je bilo veliko priznanje odjeknulo Italijom. I to je bilo u kolovozu, a u 11. mjesecu postoje zapisi da on počeo promatrati nebo, odnosno nebeske objekte, točnije mjesec. I znači taj prijelaz, tu negdje između 8. i 11. mjeseca se govori da je Galileo iz običnog profesora prerastao u znanstvenika. Kad je pogledao nebo, više nije ništa drugo gledao. Naime, postoje zapisi da je 30.11. do 15.12. te godine vodio istraživački projekt, promatrao mjesec, mijenjanje njegovih faza, znači mijenjanje promjene na mjesecu koji je uočio, crtao je sve, mislim da ćemo vidjeti kasnije. I to sve je teleskopom koji je usavršio sa povećanjem od 20 puta. I time je zapravo on postao poznat na svojoj zemlji. A što je zapravo promatrao, znači mjesec kako je crtao ono što je vidio, što možemo reći da je dosta dobro i radio, dosta dobro vidio. Ali ono što ga je najviše zaintrigiralo je bila jedna točka koju je počeo promatrati 16.10. sasvim slučajno naletio, a vidio je da nije zvijezda, jer je malo veći na neki disk s tim svojim povećanjem. Primijetio je neke zvijezdice oko, točnije Jupitera, sitne zvijezdice oko Jupitera. U početku nije ništa pretpostavio, ali na par dana nakon što je promatrao, vidio se da se te zvijezdice pomiču i stalno su negdje blizu tog Jupiterovog diska. On je lijepo zabilježio kad su zvijezdice s koje strane, svaki datum kad je mogao promatrati. Mi je mogao dobiti jednu krivulju kako se te, nazovemo zvijezdice, kreću oko Jupitera i što on time dobiva. I time on utvrdio da Jupiter ima svoje vlastite prirodne satelite koje oko njega okružuju. Znači on je krivač prirodnih satelita i to je utvrdilo njegovo ime kao najveći znanstvenika tada. I ujedno je to kretanje podržava Kopernikovo kretanje, znači da nije Zemlja centar kozmičkog gibanja. I onda on u svom dijelu, evo ovo je Venera, također je Veneru promatrao, kako se srp mijenja, kako je prividno veća dok je u srpu. I svoja dijela, odnosno svoja zapažanja sabrao u zvijezdama glasniku ili Sidereus Nuncius, izdaje to u Veneciji 1610. godine, koji je i danas odiše tom nekom kolokvijalnošću, odnosno jednostavnošću, razumljivošću. I danas kad se to pročita može se vidjeti točnost, preciznost Galileova, što on sve mogao napraviti s jednim manjim teleskopom, loše optike. Kasnije on, znači, uletio tu sad problema sa inkvizicijom zbog svađa oko tog gibanja
nebeskih objekata i slično, to je sada druga priča. Što bi mogli reći uopće o takvim uređajima, odnosno instrumentima? Kakav je bio zapravo Galilejev teleskop? Zavišni omer f/100, malo vidne polje, 1/4 stupnja, dakle on je mogao vidjeti negdje 1/4 mjeseca, desečeve površine. To je znači bila cijev koja teško da je imala neki tronožac ili čvrsti oslonac, imala neko učvršćenje, ali to nije bilo ni približno ono što mi možemo danas imati ili zamisliti i često se taj teleskop pomicao i bio je nestabilan. Bio je neki promjena negdje 3 cm taj objektivna leća, tako da koji je bio tanak, to je teško bilo manevrirati i učvrstiti. Tako da je Galileo, to je zapanjujuće koliko je mogao napraviti sa promatranjem nečeg sitnog kao što je Jupiter, a bez da ima pomake, a pošto je to bilo lošije optike, loši instrument, samo pomicanje glave oko okulara njegovog, to bi već bilo gubljenje slike. Isto kao kad mi gledamo kroz teleskop, pa malo pomicanje glave već vidimo objekt. Tako je njemu što puta gore. To je bilo loše za njegov vid, no on je unatoč tome crtao mjesec, crtao Saturn, Jupiter, Veneru. Bio je prvi koji je 1631. promatrao tranzit Merkura preko Sunca, koristio određene filtre, ali kasnije će se postaviti ne baš dobre filtre za Sunce. I 1634. je vidio tranzit Venere preko Sunca, ako se sjećate, 2004. smo imali zajedno tranzit Venere. A što je mogao vidjeti? Najbolje možda ovdje vidjeti koliko je loše zapravo mogao vidjeti. Njemu se Saturn činio potpuno drugačije nego što zapravo je, jer činimo se kao trostruki planet, odnosno sustav od 3 objekata, jer on vidio te njegove uši, ali nije imao štrinu slike, pa se njemu činilo kao da je sa strane još ima 2 objekata, jer on nije mogao dobiti nikakvu izvještenu sliku. Ovo je Veneru kako je napravljena, ali tek rekonstrukcijom tog teleskopa kako bi Galileo imao, znači znanstvenici sa Talijanskog nacionalnog instituta za primjenjenu optiku odlučili su vidjeti nebo očima Galilea kroz taj teleskop i rekonstruirali su, napravili su novi uređaj kroz njegove, kakve su njegove bile leće, znači ipak su malo bolje, ali otprilike vidjeti svijet kako je on vidio kroz taj teleskop i ovako kako se Venera vidjela, znači njen srp. Dakle, Galileo već imao dobar uvid kako ostali planeti, odnosno osim mjeseca mogu imati faze, ali kao što vidjeti dalje na slici, tako je nešto postalo, nešto je nacrtao sa vodenim bojama, ima takav zapis, se čuva u knjižnici negdje u Firenci, što je nacrtao kako je vidio jedan krater. A ovo je znači Saturn koji se vidio tom novim instrumentom, približno čak se i bolje vidi, a Galileo je vidio, tu ću vam poslati u časopisu, baš dobra slika, koliko zapravo ugrubo i koliko se zapravo loše vidio Saturn i on zapravo nije mogao prepostaviti da se radi o nekom prstenu, odnosno o nekom planetu s prstenom. A Jupiter se ovako vidio, već kod njega se čak nije vidio sa tim štraftama, no vidio se da ima satelite. I to priče se drži za jedan od najznačajnijih. Ovim naglašavanjem zapravo važno je vidjeti da se razvijanje teleskopa nije odvijalo odjednom. Nije se izumio teleskop da je jedan, kao recimo Liebherr je napravio teleskop i to je to, kao što se često nekad u knjigama naglašava, jer postoje razne indicije da su prije Liebherra postojali razni znanstvenici koji su radili ovakve neke ideje, znači napraviti neki uređaj koji će sadržavati 2 leće i uvećavati sliku. Postoji jedan talijanski znanstvenik, zaboravio sam ime, koji je napravio slično, kasnije se tvrdi da je napravio slično taj uređaj Stubus kao Liebherr, ali nije vidio neke praktične upotrebe oko toga, osim nekog povećanja i stavio sa strane. Srećom postojali su takvi vizionari kao Galileo koji je uzeo jednu ideju, početak jedne ideje i razvio ga, odnosno usavršio taj teleskop. Točnije rečeno, prvi je upotrebio